Pozdravljam sve gledatelje i gledateljice Poslovnog TV-a i župana Virovitičko-podravske županije Igora Androvića. Dobar dan župane i dobro nam došli. Dobar dan i vama i također svim gledateljicama i gledateljima Poslovnog TV-a. Virovitičko-podravska županija, ja sam izvukla malo podataka za one koji ne znaju, smještena je u sjeverno-istočnom dijelu Hrvatske na području koje ujedinjuje prostor Slavonije i Podravine, a rasprostire se na površini od 2068 četvornih kilometara te obuhvaća tri grada i 13 općina s ukupno 92.380 stanovnika. Župane, je li teško hendlati tolike četvorne kilometre prostora s toliko stanovnika? Pa mogu reći da nije, budući da smo mi jedna od manjih županija u Hrvatskoj. Dobro ste rekli, tri grada i 13 općina, stanovnika je nešto manje. Prema zadnjem popisu stanovništva 2011. bilo ih je 84.000, a vjerojatno će ih, nažalost, kao i u cijeloj Slavoniji, biti po popisu koje će biti, ne nadam se, ove godine nešto manje, ali dobro, taj trend iseljavanja se smanjio, tako da evo, vraćaju se neki ljudi sele u našu županiju, tako da i ti trendovi idu prema napred. Županija smo koja je smještena na sjeveroistoku Hrvatske, graničimo sa Mađarskom i ono što je najbitnije, mi smo spoj Slavonije i Podravine. Kod nas možete čuti i kaj i što, ali naravno to nije granica koja je razdvajala, nego granica koja je uvijek spajala i Slavoniju i Podravinu. Župane Andrović, kako biste s vašeg aspekta ocijenili proteklo četverogodišnje razdoblje u Virovitičko-podravskoj županiji? Pa evo, možemo reći da je kao prvo te četiri godine jako brzo prošlo, a evo kažu da vrijeme prolazi brzo onima koji puno rade. A mi smo stvarno ušli u ovaj mandat sa puno spremnih projekata, sa puno spremnih građevinskih dozvola i evo u ovom mandatu smo skoro 90% tih projekata i realizirali. Gledao sam baš neki dan izborni program koji je bio za ove protekle četiri godine i skoro svaki projekat je bio realiziran, tako da smo imali puno infrastrukturnih projekata, puno SO projekata i to su većinom bili projekti sredstvima Europske unije, jer proračun Virovitičko-podravske županije nije toliko izdašan, nije velik, pogotovo naša izvorna sredstva, naši izvorni prihodi, tako da smo se morali osloniti na projekte Europske unije i puno projekata stvarno u svim segmentima i u gospodarstvu, poljoprivreda, turizam, zdravstvo, obrazovanje je realizirano u ovom proteklom mandatu. Potkraj prošle godine, kad smo već kod EU sredstava, potpisali ste ugovor za najvrijedniji projekt Virovitičko-podravske županije, barem sam tako pronašla na internetu, Centar za kulturu zdravlja Dvorac Janković Cabuna, vrijednom 56,2 milijuna kuna, a provodite i projekte aglomeracija vrijednih oko 675 milijuna kuna. Jeste li zadovoljni kako i koliko ste iskoristili europska sredstva? Pa evo, prema nekim statističkim podacima, mi smo županija koja je u vrhu po povlačenju sredstava iz Europske unije, ako gledamo po glavi stanovnika, i naravno da smo zadovoljni, mislim da nijedan natječaj nismo propustili na koji smo se mogli kao županija javiti i dobiti sredstva, da li su to natječaji poljoprivrede, gospodarstva, zdravstva, obrazovanja, turizma, evo spomenuli ste ovaj dvorac, znači natječaj kulturne i prirodne baštine. Tako da smo evo sve ove natječaje uspjeli realizirati, ali ono što je najbitnije, imali smo spremne projekte i građevinske dozvole i tako smo i privukli sredstva iz Europske unije. Ovaj dvorac koji ste spomenuli, to će biti četvrti dvorac koji će se realizirati na području naše županije. Obnoviti, puno ulažemo u kulturnu i prirodnu baštinu. Već jedan takav dvorac, jednu kuriju, ovdje u Kapela dvoru smo sredstvima prekogranične suradnje obnovili, adaptirali, koji je danas hotel baština, jedini takav u Slavoniji. Imamo dvorac Grofa Pejačevića ovdje u Virovitici, gdje je bio nositelj grad Virovitica, vrijednost 80 milijuna kuna, isto tako obnovljen zajedno sa Perivojem. Virovitičko-podravska županija je obnovila jedan dvorac Grofa Pejačevića, odnosno Grofa Jankovića u Suhopolju, koji je danas centar za posjetitelje. I ovo će biti četvrti dvorac koji ćemo kao centar za posjetitelje u budućnosti obnoviti. I ako gledamo površinu koju ste spomenuli, oko 2000 kvadratnih kilometara na području županije i broj dvoraca kulturne baštine, sigurno da ćemo biti oni koji će imati najviše novoobnovljenih dvoraca na području Republike Hrvatske. To nam je neki plan, upravo ti dvorci, ta kulturna i prirodna baština, da na njima temeljimo razvoj turizma u budućnosti. Uz centar za posjetitelje Dravska priča, koji je napravljen već u Noskovcima u općini Čađavica, tako da evo, vjerujem da ćemo uz dva UNESCO
područja koja imamo na području županije, to je Park prirode Papuk i zaštićeno područje biosfere Mura, Drava, Dunav, temeljiti razvoj turizma u budućnosti. Što je sa gospodarstvom, odnosno gospodarskim granama? Vrlo ste bogati šumskim fondom, dakle to bi trebalo dati još dodatni zamah drvoprerađivačkoj industriji. Kako tu stojite? Što je sa bogatstvom prirodnih resursa, poljoprivredom, povrtlarstvom, voćarstvom, stočarstvom? Evo, od svih ovih realiziranih projekata koje smo realizirali u proteklom mandatu, najveći dio projekata upravo se odnosio na gospodarstvo i na poljoprivredu. Imamo mi ovdje svoj vlastiti drvni centar kompetencija koji je napravljen sredstvima Europske unije u prošlom mandatu, tamo negdje 2015. ili 16. godine, i on nam je okosnica razvoja nositelja drvne industrije. Isto tako, evo, u ovom mandatu smo uspjeli dobiti da imamo kao naša županija upravu šuma koja je smještena u Slatini. Sigurno da je to veliki značaj za razvoj drvne industrije. Imamo Twin koji je jedan od najvećih drvoprerađivačkih tvrtki na području Hrvatske, ali i puno malih firmi, privatnih firmi koje se bave drvnom industrijom. Ostatak grana poljoprivrede i gospodarstva, ja ću reći neke projekte koje smo mi kao Virovitičko-podravska županija napravili u proteklom mandatu, dakle sa iznosom koji su prošli kroz proračun Virovitičko-podravske županije gdje smo mi bili nositelji projekata. Ako govorimo o projektima gospodarstva, poduzetništva, to je jedan lijep projekt mreža poduzetničkih inkubatora vrijednosti 30 milijuna kuna, gdje smo napravili nove poduzetničke inkubatore u Pitomači, Slatini i u Orahovici, i uz ovaj postojeći koji je u Virovitici čine mrežu poduzetničkih inkubatora za poduzetnike, početnike, za pomoć poduzetnicima u onom periodu kada im je pomoć i najpotrebnija, dakle u samom početku poslovanja. U ovom mandatu smo napravili jedan tehnološko-inovacijski centar za pomoć našim poljoprivrednicima koji se bave proizvodnjom mljekovitog bilja, meda i mlijeka, a znamo, evo, da najbolja kamilica na svijetu dolazi upravo iz naše županije, iz Lozana, tako da smo na taj način pomogli i pomoćemo upravo tim proizvođačima. Završavamo centar za razvoj istraživanja u mljekarstvu, projekt vrijednosti 40 milijuna kuna koji će biti mini sirana, koja će upravo biti na pomoć našim stočarima i mljekarima u daljnjoj preradi i razvoju mljekarstva. Mislim da smo i među vodećima, ako govorimo o projektima sustava navodnjavanja, napravili smo tri sustava navodnjavanja veličine do sada oko 2500 hektara i pripremamo nove projekte upravo vezano za sustave navodnjavanja koje ćemo financirati u buduće i vjerujem da će ti sustavi navodnjavanja s obzirom i na klimatske promjene koje se dešavaju, ali naravno i na veće prinose po hektaru, biti budućnost razvoja poljoprivrede u našoj županiji. Napravili smo također još jedan lijep projekt, to je hala za sajam Viro Expo, projekt koji je realiziran kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Imamo jedan od tri najveća sajmova u Hrvatskoj, naš sajam Viro Expo, koji je do sada bio beskućnik, što bi se reklo, ali evo, ovim projektom od 14 milijuna kuna smo napravili jednu halu, sajamsku halu, koja služi ne samo za taj sajam, nego za sve ostale sajmove koje imamo tijekom godine. A nadamo se da će i ova pandemija zapravo usporiti, pa da ćemo moći te sajmove vidjeti ponovno u punom njihovom sjaju. Recite, župane, htjeli ste još nešto reći? Pa, nažalost, i prošle godine smo odgodili sajam, izgleda ćemo ga odgoditi i ove godine, a stvarno je taj sajam bio veliki značaj imao za našu županiju i poduzetnike sa područja naše županije. No evo, tu nesretnu pandemiju moramo spomenuti, poprilično nas je usporila općenito. Kako se odrazila na Virovitičko-podravsku županiju, koje ste mjere morali, odnosno koje ste uveli za poduzetnike i obrtnike kako bi uopće opstali? Evo, mi smo se dugo borili prošle godine na početku te pandemije kao županija. Ostali smo zadnja županija koja nije imala zaraženih, međutim bilo je pitanje dana ovoga kada će i kod nas se pojaviti prva zaražena osoba, pa samim tim i dalje nastaviti. Nije to neki statistički podatak s kojima bi se mi svi trebali hvaliti, međutim evo mogu reći da smo poduzeli među prvima određene mjere kako bi imali što manji broj zaraženih i kako ne bi eskaliralo u našoj županiji kao što je možda u nekim. Tu evo, zahvaljujem svim zdravstvenim djelatnicima koji su dali najveći obol ovoj pandemiji, a evo, županija je izašla
sa 7 konkretnih mjera upravo za pomoć našim poduzetnicima, našim poljoprivrednicima, pogotovo onima kojima je u tom trenutku pomoć bila i najpotrebnija. Izašli smo sa jednom mjerom konkretno pomoći za poduzetnike i obrtnike koji su morali zatvoriti u lockdownu prošle godine svoje tvrtke, svoje obrte, svoja poduzeća sa jednokratnom pomoći od 1800 kuna. Znamo da je vlada izašla sa mjerom za plaće, za neto plaće. Mi smo evo izašli sa ovom mjerom kako bi pokrili barem dio troškova režija koji su ti poduzetnici imali kada su bili zatvoreni. Također pomogli smo i sa mjerama subvencijom kamata na kredite, COVID kredite od HAMAG-a. Tu je županija pokriva kompletno kamatnu stopu, tako da je kamata za krajnjeg poduzetnika iznosila 0%. Išli smo i sa kreditnim linijama, sa kamatama za poljoprivrednike, za proljetnu i jesensku sjetvu, gdje smo također pokrili kamatnu stopu, tako da je za krajnje korisnike ona bila 0%. To je ono što je županija mogla napraviti. Mi nemamo neke mehanizme, nemamo neke prihode kao što to imaju lokalne samouprave, pa da ne znam, možemo ukiniti najam za terase, najam komunalne naknade, odnosno komunalnu naknadu. Izvorni prihodi županije su porezi na dohodak, ali evo mi smo kroz ta sredstva odrekli se nekih drugih sredstava koje smo imali možda za udruge, jer znali smo da neće biti manifestacije koje inače udruge organiziraju, i ta sredstva smo usmjerili ka pomoć poduzetnicima i poljoprivrednicima. Naravno, pomogli smo tu i zdravstvene institucije, budući smo mi i osnivači svih, kao županija, kao sve županije, svih zdravstvenih institucija i bolnice i domova zdravlja, Zavoda za hitnu, Zavoda za javno zdravstvo, i tu smo pomogli pri nabavci i sredstva za zaštitu. S čime niste zadovoljni, evo jedno ovako pitanje? Što bi možda trebalo napraviti u iduće 4 godine? A gledajte, uvijek se može više. Nisam zadovoljan, evo imali ste priliku čuti, to se bilo je u medijima, da smo mi kao Virovitica jedan od grada, županija koja ima 3 šećerane u Hrvatskoj. Nažalost, evo, zbog globalnih problema koji su na svjetskom tržištu, nisu to lokalni problemi, nego globalni problemi, naša šećerana koja je zapošljavala 200 ljudi jednostavno više ne radi, kao i šećerana u Osijeku, i evo tu bi se trebalo vidjeti u buduće nekako pomoći, iako su potpore za proizvođače repe bile velike, jednostavno je došlo do globalnog problema i prestala je proizvodnja repe, a samim time su se ugasile i ove 2 šećerane i još usto naravno i nekonkurentna cijena uvoznog šećera koja je bila na policama. To je jedan problem da se takve stvari, evo, više, ja se nadam, neće dešavati sa velikim tvrtkama. A drugi problem koji moramo riješiti u idućem mandatu, to je brza cesta od Zagreba, Vrbovca, Bjelovara do Virovitice. Mi smo jedina županija koja nema ni kilometar brze, niti autoceste. I evo, sjedište županije, grad kao sjedište županije je udaljen od prve autoceste 70 kilometara. Ta prometna izoliranost je veliki problem za našu županiju, veliki problem i za rast i razvoj gospodarstva, ali evo i tu se stvari pomiču. Raspisan je natječaj za prvu dionicu od Virovitice do Špišić Bukovice za prvih 5 kilometara, isto tako sa druge strane ide cesta od Varkaševca prema Bjelovara, i ja vjerujem da ćemo u idućem mandatu, dakle kroz iduće 4 godine, spojiti Viroviticu sa Zagrebom, a i da će to onda utjecati i na rast gospodarstva Virovitičko-podravske županije. Kako vidite Virovitičko-podravsku županiju recimo do kraja ovog desetljeća u odnosu na ostatak Hrvatske? Pa vidim je prije svega konkurentnu i ravnomjerno razvijenu kao i sve ostale županije. Naravno, to možemo postići i sa ovim projektima koje smo odradili, ali i sa projektima koje ćemo odraditi u buduće. Nisam spomenuo, ovo je dosta projekata smo mi odradili i u zdravstvu. Nova zgrada dnevne bolnice i opremanje kirurških sala jedinice intenzivnog liječenja, otprilike projekt 50 milijuna kuna. Planiramo u budući novu zgradu hitne medicine. Mi smo županija koja subvencionira najam stanova liječnicima, plaćamo im kamate na kredite kako bi imali naši pacijenti što bolju zdravstvenu zaštitu. Isto tako, evo, kako bi bili što konkurentnija županija, kako bi mladi ostajali ovdje, napravili smo puno područnih škola na području cijele županije u manjim mjestima, i također evo 11 vrtića je u ovom mandatu izgrađeno. Dakle, svaka općina ima svoj vrtić i više nije kao prije da su samo gradovi imali vrtiće, nego imaju ih i svake općine,
tako da želimo postići ravnomjeran razvoj i da sva djeca, svi roditelji, svi žitelji, bili oni u ruralnim područjima ili u urbanim područjima, imaju jednake uvjete življenja i na taj način stvaramo konkurentnu županiju. Nastavit ćemo i dalje ulaganje u obrazovanje i u zdravstvo, a evo očekujem podršku u iduće 4 godine države u realizaciji ove brze ceste, ali i obnove pruge i prema Zagrebu na zapadu i prema istoku ka Osijeku, što će doprinijeti sigurno samom razvoju naše županije. A mi evo u županiji, u županijskoj upravi nastojat ćemo kao i do sada dokazivati da se javni poslovi i politika mogu i moraju obavljati uspješno, bez nekog velikog populizma, bez nerealnih obećanja, nego odgovorno i vjerodostojno. Stoga mi imamo točan konkretan broj projekata za iduće mandatsko razdoblje, 20 projekata vrijednosti više od 800 milijuna kuna. To nije neka lista želja, nego projekti sa imenom i prezimenom, sa jasnom vizijom i vremenskim periodom realizacije, od sušionice za povrće, centra za pametnu poljoprivredu, istraživanje geotermalnih izvora i ostali projekti koji će doprinijeti razvoju naše županije. Župane Andrović, hvala vam najljepše na ovom razgovoru i naravno želimo vam puno uspjeha i u daljnjem radu. Hvala vama.